Moju tugu i bol nikada niko neće moći izbrisati iz duše, poručila je pjevačica Lejla Šabić. Pjevačica Lejla Šabić, koja je prije 2 mjeseca doživjela porodičnu tragediju kada je u nesreći nastradao sin Amar, vratila se poslu. Snimak se jednog njenog nastupa tokom kojeg je zapjevala emotivnu pjesmu Sine moj, ganuo je sve. Prije nego što je počela s pjevanjem, kratko je rekla: za sve sinove, što je dirilo sve prisutne, a na snimku na TikToku može se vidjeti da su mnogi jedva zadržali suze. Lejla se nedavno obratila javnosti i saopćila da će nastaviti da pjeva i nastupa, jer kako kaže, muzika je lijek za njenu dušu. Kao majka svog voljenog i nikada preželjenog sina, ispratit ću sve naše običaje i adete. Kroz život ću krenuti dalje sa svojim radom i druženjem uz narod koji je bio uz mene. Moju tugu i bol nikada niko neće moći izbrsiti iz duše. Gdje god bih krenula pa i dušom zapjevala, u grudima će ostati dalje bol i tuga za mojim sinom, poručila je Lejla na Facebooku.